Cijenjeni gledatelji, dobro večer u ovoj jadranskoj turneji nogometnoj. Sada se selimo sa sjevera malo južnije, na Poljud, gdje Hajduk večeras dočekuje malo poznati gruzijski sastav Dila Gori. Evo, trener Tudor je malo ispremiješao sastav, tako da će večeras istrčati Kalinić na vratima, zadnje linije Mikanović, Milović, Maloča i Jozinović, zatim Andrijašević, Caktaš, Sušić, Vršajević, Pašalić i Maglica. To je ta 11-orica koja će tražiti prolazak ovdje u play-off Europske lige. Igor Tudor kao trener radi odličan posao, njegova mladost igra prepoznatljivo dobro i vjerujemo da bi večeras uz odličnu atmosferu u Splitu mogao napraviti uspješan rezultat. Dila Gori, zanimljiva momčad koja u svojim redovima sve domaće igrače, dakle sve Gruzice, možda vam ova imena malo govore, ali evo, reći ćemo Revišvili s brojem 1, Gongadze, Tomjašvili, Kiženešvili, Kobikidze, Guruli, Alidišvili, Iluridze, Dolidze, Bolkvadze i Gvalija. Ovo je njihov trener, također Gruzijac, Georgi Devdarjani. To je klub iz mjesta Gori, grada od 50.000 stanovnika, koji je do sada u povijesti bio najviše poznat kao rodni grad Josipa Visarionovića Staljina. Sada ima taj nogometni klub koji je u posljednje vrijeme iskočio i krenuo čak u evropske okvire i to je nakon dugo života u Sjeni, igranje u drugoj gruzijskoj ligi, sada ipak jedno lijepo razdoblje za taj klub u Hrvatskoj, potpunu nepoznanicu. Sudac utakmice Izraelac Eitan Šmuelević sa izraelskom sudačkom postavom, koja večeras, nadamo se, neće imati puno posla ovdje na Poljudu. Vidite i po ovim prvim kadrovima da će najveći problem Hajduku zadavati teren koji u posljednje vrijeme je pod naletom estrade. Ovdje se više pjeva i pleše nego što se igra. Nakon dva koncerta, jednog elektronske glazbe i drugog Rogera Watersa iz legendarnih Pink Floyda, travnjak je u zaista lošem stanju. Biće potrebna posebna rekonstrukcija. Dolje na terenu ne izgleda to tako strašno kao odavde s visine. Teren je relativno ravan, može se kontrolirati loptu, ali definitivno to nije plus onaj momčadi koja napada, a to će večeras, vjerujemo, biti Hajduk u bijelim dresovima, naravno svoje domaćoj garnituri, a u ovim crvenim dresovima je gostujuća momčad Dila Gori. Momčad koja je izbacila, i to je jedno od najvećih iznenađenja dosadašnjeg natjecanja pretkola Europske lige, izbacila je danski Aalborg, preuzela njegov status nositelja i tako u ždrijebu joj je stigao splitski Hajduk, koji je, kao što znate, u ovom drugom pretkolu pobjedio makedonsko Turnovo. Evo sada opet sjajnog ugođaja ovdje i istočna tribina sada se ugodno popunila. Gdje je Torcida, sjeverna, tamo je već odavno puno i zapad je zaista solidno popunjen, pa evo sada već možemo reći da ima skoro 20.000 gledatelja koji za sada izuzetno bučno i glasno i korektno bodre Hajduk. Veliki apel od svih ljudi u Hajduku da se ne upotrebljava pirotehnika. Hajduk je također, osim Dinama, na meti UEFA. 20 utakmica za redom su Splićani plaćali kazne zbog ponašanja navijača, pa se nadaju da će eto ova 21. proteći u biru korektno i da će Hajduk slaviti pobjedu protiv Dile Gori. Naravno, neće biti lako. Gruzici znaju igrati nogomet, čvrsta su momčad, taktički vrlo disciplinirana, koja dobro stoji u rasporedu i eto, neće, kažem, biti lako momčadi Igora Tudora. Treba će igrati strpljivo svih 90, ne samo 90, nego 180 minuta kako bi se došlo barem do tog jednog pogotka. Evo i prve akcije. Vratio se u sastav već pomalo i zaboravljeni vrijedni Avdija Vršajević, koji će tu biti na desnoj strani. Sada prvi puta gledamo da igraju zajedno i Mikanović i Vršajević, i to se može, pa ta koalicija ubojita po desnoj strani sigurno će proizvesti nekoliko dobrih napada i ubacivanje u sredinu gdje bi Maglica i društvo trebali to pospremiti. Evo, to je taj prostor gdje vlada Anton Maglica, međutim sada je tamo izbacio jedan od gruzijskih stopera, bio je to Kobakidze, i eto, aut je za Hajduk. Puni se i dalje Poljud, sve u bijelom. Ovo je
zaista lijepa večer za splitske navijače kad već nisu mogli boditi svoj klub protiv Tuvnova. Onda evo prva evropska prilika, možda neće biti zadnja ako Hajduk prođe ovu gruzijsku prepreku. Evo i prvog udarca na vrata, daleko da bi se ugrozio, kažu Sigurni Revišvili, ali evo dokaz da će Hajduk biti napadački orijentiran ovdje. Evo Kizarešvilija, naprijed, kažu najopasniji Ilidze, ovaj igrač s brojem 10, kojem će se priključivati s brojem 7, Aladašvili i 22 do Lidze, s tim da je jedno veliko iznenađenje da njihovog najopasnijeg napadača Raklija Modebadza nema u prvih 11. Evo tog sjajnog tehničara Iluridza, na njega će Splićani posebno paziti, sada su mu i oduzeli loptu i nema opasnosti za Hajdukovu obranu. Prekršaj je sudio izraelski sudac koji odmah traži da se to primiri, da ne bude nikakvih tenzija i Hajduk kreće u novi napad. Evo tog neumornog Kanovića, sada se ponovno traži Maglica tamo u kaznenom prostoru, odbijena lopta tamo u zonu udarca, Hajduk će morati i pucati iz 20 metara, tu bi veliki posao trebao i odraditi Andrijašević, Caktaš, Sušić koji će na ove otpadke odbijene lopte morati reagirati i možda poneku pospremiti u mrežu. Svaki gol je važan, svaka pobjeda važna i za Hajduk i za hrvatski nogomet, nabija se koeficijent. Evo, naši klubovi su zaista uspješno krenuli u ovoj sezoni. Dinamo, Rijeka pobjeđuju sve redom, nešto bodova skupila je Lokomotiva i Hajduk također protiv Turnova. Dakle, u ovim pretkolima svaka pobjeda donosi jedan bod, nerešeno 0,5, pa se to dijeli sa brojem klubova u Europi, da ne idemo sad u detalje, ali kažemo što bolji rezultat, to će se i kasnije i s boljim statusom naše klubovi kao nositelji uključivati u evropske kupove. Tu je sada Milović, pa će ubaciti Caktaš u sredinu, opet lopta tamo se traži za Maglicu, nema ništa nažalost od ovog pokušaja. Nekoliko dugih lopta, malo i preskakanje, ako Hajduk zna igrati i brzo po zemlji, kratkim pasovima. Hoćemo pobjedu, ovi se sada sa poljudskih tribina, sada Bol Kvadze, ali morali su Gruzici odigrati unatrag, nije bilo ofanzivno krešenje, za sada se Hajduk dobro i oprezno postavio tamo u obrani. To je Maloća, koji s Milovićem će zaustavljati sve eventualne pokušaje Gruzijaca. Mikanović opet ide taj ekspres po desnoj strani, sada nije uspio, omeo ga je tamo Gvalija. Nova kvaliteta, novo ime, taj leteći Slavonac Dino Mikanović koji se zaista dopao u nekoliko posljednjih utakmica. Hajduk bez poraza sada i u službenim utakmicama, ali i u svim na cijelim pripremama. Dakle, jedna momčad koja se ovdje stvara, momčad koja je potpuno orijentirana na domaće igrače. Tudor je afirmirao Kalinića, Pašalića, Bikanovića, Mujana. Tu je Anđelković koji večeras ne igra, pomalo iznenađujuće. Dakle, uglavnom su se orijentirali na svoju mladost i barem za sada, čini se, nisu pogriješili. Pašalić. I sada ovdje dosta prostora, ide se na bok za Jozinovića. Vidjet ćemo što može tu lijeva strana napraviti, desna je krenula dosta žustro. Ponovno Pašalić, ali tamo je uposlio samo Volpadza, ide novi pokušaj eventualne kontre, tu će trebati biti itekako oprezan. Oni koji su gledali snimku susreta protiv Olborga kažu da su izrazito ubojiti i brzi u toj transformaciji iz obrane u napad u te kontre i od prve do 90. minute pozivaju na maksimalni oprez. Evo sada je dosta, malo i previše prostora dobio Dongadze. Dongadze, centar šut, još tu može biti opasno. Vratila se lopta ovom braniću, nominalnom veznom igraču Dile Gorija. Ponovno je tamo ubacio Gongadze, ali nema učinka. Inače, 3-4-3 je sustav koji igra Dila Gorija, ali ta trojica otraga u fazi obrane pretvaraju se petoricu, jer ova dva vezna bočna igrača se pretvaraju praktički u bekove kad se brani Dila Gorija.
Nažalost, ništa od ovog napada Hajduka, što je izazvalo lavinu zvižduka na tribinama. Lopta će biti za Gostuću, momčad. Sada je već relativno ugodno za igru, danas u Splitu užasna vrućina, 35 pa i više stupnjeva, međutim eto ovaj termin u 21 sat ipak je malo olakšao naročito domaćinima, a gosti su se već privikli jer su već od subote praktički ovdje, im je šesti dan da su u Splitu, treniraju u Dugopolju. Opet Gongadze, pa nije uspio tamo progurati Aladašvili, je čvrsti blok Hajduka, ali evo već je prošlo 10 minuta praktički bez prave prilike. Treba će jako, jako puno strpljenja. Vidi se da gosti znaju igrati, da neki od njih su vrlo dobri tehničari, čvrsti su i, kažem, neće to biti nimalo lak posao. Malča za Kanovića. I ovdje je taj novi bili pić Mario Pašalić, pa sada pokušaj preko Jozinovića, ne ide preko Bokova. Ovo je trener gostiju, Georgi Devdarjani, koji inače na klupi naslijedio Litavca Ivana Uskasa, jedinog stranog trenera u povijesti kluba. Međutim, prošle godine budžet je srezan, za Dilu Gori otkazao je glavni sponzor, a glavni sponzor je bilo u stvari ministarstvo unutarnjih poslova, i sada sa skromnim budžetom pokušavaju preživjeti u Europi. Jozinović ponovno pokušaj kombinacije s Maglicom. Jašević, opet u prazan prostor, Maglica, nema nikog u sredini i to će pokupiti vratar. Revišvili pokušao je tamo doći iz pozadine Avdija Vršajević, neće biti lako, Hajduk će se morati s puno više igrača priključivati u fazi napada. Vidite da tamo Maglica jednostavno nije imao kome dati loptu, da je samo Vršajević pratio ovu akciju, a tako je teško pospremiti loptu u suparničku mrežu. No da vidimo što može, evo jedan udarac gotovo centra igrališta, više za statistiku nego realna opasnost Lovri Kaliniću. Jozinović. Milović. Opet pokušaj za Maglicu, budno čuvan, ponekad dvojice igrača na napadaču Hajduka. Evo sada više prostora za Dolidze, ali odmah su tu pokrili Hajdukovci. Caktaš se vrati u obranu Dolidze. Dobro se snašao tu među trojicom bijelih. Nema niti prekršaja. I bitno je da nema nekih većih opasnosti po gol Hajduka. Evo jedna neopreznost kao što je to bilo na Kantridi može donijeti gol u gostima. Hajdukovci bi bili zadovoljni bilo kojim rezultatom, a da ne prime gol. Pa čak i 0-0 ne bi bila katastrofa u oči uzvrata. Inače, uzvrat se igra u Tbilisiju, glavnom gradu Gruzije, ne u Goriju, na stadionu Dile koji nema evropsku licencu. Gvalija, sada jedna pogreška u dodavanju, ali malo se ipak više nameću u igri nogometaši Dile Gorije nego što smo očekivali. Krenuli su sve hrabrije i hrabrije, sve češće su na polovici Hajduka. Uglavnom to ide preko ove strane gdje je Gongadze. I tu je i Andrijašević pomogao Jozinoviću. Pokrpali su tu i popunili sve rupe u obrani, u defenzivi. Gongadze.
Tu neće biti mogućnosti prodora i gol out, odmah ide nova lopta za Lovru Kalinića, a Hajdukovci se odmah transformiraju u napadačku postavu. Jozinović. To je bio Pašalić. Pa Caktaš. Tino Sven Sušić. I lopta sada mora kružiti tamo, zgusnuta je formacija obrambena Dile Gori, pet u zadnjoj liniji, tu još četvorica ispred, zaista to nije lako probiti. Prekršaj za goste, opet Andrijašević. I malo će se prekinuti utakmica dok se ne oporavi tamo igrač s brojem 7, Kaber Aladašvili. Inače je u prošle dvije sezone bilo dosta i stranih igrača od Dili Gori, ali kažem, odlaskom predsjednika Mamuke Jugelija, koji inače bio ministar unutarnjih poslova Gruzija, znate kakvu snagu ima takav čovjek u toj zemlji, otišli su i novci, otišli su i stranci. Jedan od njih je bio i naš nogometaš Marin Skender, koji je čuvao prošle sezone vrata Dile Gori, ali sada otišao u Dansku. Privremeno s igračem manje Gruzici, ali djeluje potpuno zdravo Aladašvili, koji će samo malo uz pomoć ovog čudnovatog spreja biti osvježen i oporavljen za igru. Minuta 0-0, naravno da svi priželjkujemo rani pogodak Hajduka, međutim za sada nema toga. Pao bi teret s ramena ovih mladića, no teška je europska misija i nije lako pobjeđivati ovakve momčadi koje su čvrste u obrani. Pašalić vratiti do Maloće, Milović. Odmah tu pritišću dvojica Gruzijaca, Hajdukovu zadnju liniju, Kalinić. I nije lako prenijeti loptu na suparničku polovicu. Ovakvih pogrešaka ima u predaji lopte i bit će i definitivno, jer ni teren nije saveznik Hajduku. Treba će potpuno nova podloga, jedan dio je postavljen tamo ispred južnog gola, ali malo je to. Očito slijedi potpuna rekonstrukcija poljudskog travnjaka, to će koštati nekih 5-6 milijuna kuna, a novcima nešto kasnije. Pogledajmo sada ovaj napad Jozinovića, dobar je centar šut u sredinu, ali točno u ruke vratara Revišvilija. Inače, tvrtka Ultra Europe, organizator koncerta elektronske glazbe, ugovor se obvezao da će potpuno promijeniti i snositi financijske troškove promjene travnjaka koji bi trebao doći iz Austrije. I kažem, cijena je negdje 5-6 milijuna kuna. Nije lako Hajduku, traži se svaka kuna, pa eto se iznajmljuje stadion i stadionski prostori za koncerte i razne druge manifestacije. Opet je na zemlji tamo Gongadze, nije vidio to njegov suigrač Kobakidze, pa mu je dao loptu dok je ovaj bio leđima okrenut, već je tu Jozinović. I evo sada malo prostora za Andrijaševića, ipak će se vratiti Andrijašević, možda na drugoj strani ima više mjesta, tu je Maloća. Mikanović. Milović, Jozinović, kruži lopta strpljivo s lijeve na desnu stranu, pa obratno, ali nema prave situacije, nema prave ohomite dubinske lopte u sredinu za Maglicu. Caktaš. Sušić je prilike možda za centaršut u sredinu, nažalost lopta je već u autu. Lopta je u autu, ništa niti je od ove akcije Hajduka. Revišvili nije niti toliko zaposlen koliko smo očekivali, tako da jednostavno nema onog pravog udarca. Ovdje su već pritisni igrači Hajduka u presingu goste. Maglica je tamo trčao i iznudili su loptu za Hajduk. Evo prilike iz prekida.
sada jedan segment igre gdje je Hajduk dosta jak, gdje ima dobre skakače i vidjet ćemo sada kako će Bili to odigrati. Slobodan udarac izvešće s ove strane, neugodni ljevak, Goran Jozinović, ta lopta će ići prema unutra, prema vrataru. Malo još udalje izraelski sudac, živi zid, to će rečeno samo jednog čovjeka koji je tamo stao na 9 metara. Slobodan udarac za Jozinovića. Jozinović, nažalost, ništa niti od ovog pokušaja, ali vratila se lopta Hajdukovcima. Sada će vratiti Caktaš. Caktaš u sredinu. Je li ovo prilika za udarac? I evo pokušaja. Evo, nakon dužeg vremena, pokušaja Andrijaševića i glavom preko gola, ali ovo ćemo zabilježiti kao jedan od najboljih udaraca i akcija Hajduka. Treba će tu igrači iz zvezdne linije i tekako pri pomoći. Franko Andrijašević je sada pucao, eto, u 20. minuti. Polako se bliži polovica prvog poluvremena i dalje se mreže ne tresu. Jozinović. Dobro je prošao Jozinović, prilika je opet za ubacivanje. Jozinović, povrat lopta, ima li koga tamo na drugoj strani, je li to Vršević? Jao, daleko odlazi tamo na tribinu gdje je Torcida. Dobro, ili to Mikanović, čovjek koji voli zapucati. Sada malo rasprave kod Gruzijaca, zaboravili su tamo na igrače iz drugog plana. Dvojica bili su ostali potpuno sama na desnoj strani, to je moglo biti kobno za goste, ali nije, šteta što ovaj udarac nije sjeo tamo gdje je trebao. Ali dvije akcije u samo dvije minute dobre za Hajduk, to je naznaka da bi mogli Splićani nešto napraviti u ovom prvom poluvremenu. I odmah treća ide. Sada malo razređena obrana Gruzijaca i Magljevca se tamo izvlači na stranu. Dobra akcija! Jao, nije bilo loše. Korner će sada biti. Očekivali su svi centaršut tamo na glavu. Zrakom išla je lopta prizemnom putanjom i Andrijašević nije stigao. To nije, evo, Maglica Andrijašević. Još jedna kombinacija. Međutim, tamo je na oprezu bio igrač broj 4 zapovjednik obrane Kizanijašvili. Inače, jedini igrač s pravim internacionalnim iskustvom, ta četvorka, igrala je u Freiburgu, Augsburgu, u Njemačkoj, dakle, definitivno igrač koji vrijedi. Korner za Hajduk. Još je tu gužva tamo, ipak nisu stigli domaći igrači do lopte. Uzinović, propustit će to nekom drugom. Ali prekid je tamo jer je opet jedan gruzijski igrač ostao na trenutak na zemlji. To je s brojem 6 bio Georgi Gurul i sada je sve spremno za nastavak. Ubacivanje će biti Mikanovića. Sušić, ovo je dobro, evo i malo korak previše i dovoljno da lopta ode u gol out. I Tino Sven Sušić je dobio priliku. Zna se da iz plemenite nogometne obitelji Safeta i Sada Sušića predstavio se već odličnom tehnikom ovdje na Poljudu. Mijenja trener Tudor, rotira, naravno nije lako. Ovo je Hajduku šesta utakmica u 18 dana. Imali su naporni gradski derbi gdje su pobjedili Split 3-0 i sada moraju malo rotirati i mijenjati tu momčad kako ne bi došlo do totalnog istrpljivanja. Sada se probio tamo Gongadze, ovo je prilika i za udarac, odlučio se na ubacivanje i 1-0. Najgori mogući scenarij koji se mogao dogoditi. Evo, upozoravali smo novog igrača s brojem 10 i on je tamo zabio i Luridze, a ubacio je Gongadze koji se i nametnuo na početku utakmice kao najopasniji i sada se to i nažalost pokazala. Je još jednom prodor Gongadza, malo su ga gledali neodlučni igrači Hajduka, pa ubacivanje u sredinu, lopta sretno tamo dolazi do Iluridza i to je 1-0 vodstvo, neočekivano vodstvo Dile Gori. Točno na polovici prvog dijela. Da vidimo sada odgovor Hajduka. Neće biti lako. Gol u gostima je naravno teško nadoknaditi. Ide Maglica, to bi trebao biti novi korner.
Mada je Hajdukova momčad, pitanje naravno koliko se može oporaviti od ovog šoka, ali ima se još jako, jako puno za igrati.